Na prvi dodir A17 djeluje tanko i lagano. Kućište je napravljeno od plastike s metalnim obrobom što mu daje težinu od oko 190 grama. Novost je da zaslon štiti Gorilla Glass Victus staklo koje je bilo prije rezervirano za skuplje uređaje, a sada se spustilo na budget serije. Tu je i IP54 zaštita od prskanja, sve rijetke značajke za ovaj cjenovni razred. Kada ga uključite, odmah vas dočeka 6,7 inčni Super AMOLED zaslon u Full HD rezoluciji. Uređaj ima 90 Hz osvježavanje, ali to morate uključiti u postavkama. Pretpostavljam da je ova funkcija namjerno isključena kako bi se trošilo manje baterije. Što se tiče unutrašnjosti uređaja, u srcu imamo Exynos 1330 procesor koji je isti čip koji je pogonio i prošlogodišnju seriju. Definitivno neće obarati neke rekorde što se tiče brzine, ali za svakodnevnu uporabu to je sasvim dovoljno. Dolazi s 4 GB RAM-a i 128 GB interne memorije. Posebno je važno istaknuti da ovaj uređaj dolazi sa 6 godina softverske i sigurnosne podrške. Kamere se pored vizualnog redizajna na kućištu nisu previše promijenile. Imamo trostruki sustav od 5 megapikselne ultra široke kamere, 2 megapiksela makrokamerom, dok je glavna 50 megapikselna kamera dobila optičku stabilizaciju, čime će se značajno umanjiti treskanje i dobiti bolje noćne snimke. Kvaliteta fotografija i videa je iznad prosjeka kada gledamo cjenovni razred. Samsung je zadržao veliku 5000 mAh bateriju s 25 W brzim punjenjem. U praksi će bez problema imati autonomiju cijelog dana, dok se s umjerenim korištenjem to može i dodatno produžiti, a napunit će se od 0 do 100% za neki sat i pol vremena. Samsung Galaxy A17 možda se nije hardverski pretjerano promijenio naspram prošlogodišnjeg modela, ali još uvijek spaja najvažnije značajke u paket koji svaki prosječan korisnik voli. Renomirani brand koji nudi odličan zaslon, solidne kamere, moderan izgled, veliku bateriju i 6 godina softverskih nadogradnji. Sve po cijeni od 239 eura. Zbog svega navedenog uopće nije čudno što se mnogi odlučuju za kupnju ove serije. Nudi upravo ono što prosječnom korisniku treba, bez suvišnih komplikacija. Upali i jednostavno radi.